Dobro večer svima, je večer već, evo. Nešto je svjetlo jako. Evo, mi smo došli nekako i do zadnjeg javnog predavanja u ovoj školskoj godini. Vidim, ima vas opet oni koji ste prvi puta, ali i vas koji ste tu češće. Ja zapravo nemam neku temu za večeras o kojoj bi govorio. Međutim, Čan je, kažu, škola koja njeguje jednostavnost. Pa onda, čini se da ću se izvući nekako večeras. Dobro, idemo nešto malo onako općenito reći. Prvo o našoj ljudskoj situaciji, recimo, koje vjerojatno i vas dovela ovdje na ovom predavanju. A kad razmišljamo o životu općenito, dolazimo nekako do zaključka da život nije lak. I da je zapravo ispunjen raznoraznim suprotnostima, sukobima, problemima. Međutim, između tih problema, sukoba, postoje naravno i ono što nas na neki način održava na životu, a to su trenuci i radosti i zadovoljstva i sreće. To je ono vrijeme koje svi nazivamo dobrim. To su oni trenuci koje svi nazivamo dobrim trenucima. Trenucima koje bi htjeli zadržati, koje bi htjeli produžiti, produljiti. Međutim, naravno, to nam ne polazi za rukom. I tako se u našim životima smjenjuju stalno suprotnosti, ugode i neugode, dobra i zla, ako hoćete, uspjeha i neuspjeha, dobitka i gubitka. To su sve nekakve životne situacije koje čine naš život. No, međutim, nije baš lako proniknuti u te zakonitosti koje upravljaju našim životima. Često, zapravo, niti ne znamo sve ono što našu situaciju čini. Rijetko kada ju i analiziramo na ovakav način. Zašto? Zato što kada god jesmo sred neke takve situacije, onda smo naprosto uronjeni u nju. Onda se bavimo sa onim što tu situaciju čini. I nismo zapravo u poziciji sagledavati ju na nepristran, pogotovo ne nepristran način, objektivan način. Naprosto, uronjeni smo u te životne tokove i ako su oni povoljni, onda se osjećamo dobro, ako su oni nepovoljni, onda se osjećamo loše. K tome naravno treba dodati moderan, suvremen način života koji je silno ubrzan i čini nam se da zapravo nemamo vremena za sve ono što bi htjeli ili što bi drugi htjeli od nas. Tako da smo stalno u nekakvoj vremenskoj stisci. I naravno da takav način života proizvodi gotovo kroničnu napetost u nama. Ali osim tih pojedinih situacija koje doživljavamo teškima, postoji tu, ja bih rekao, i nekakva egzistencijalna napetost koja je prisutna čak i kad je sve okej. Naprosto ta nekakva neizvjesnost, nesigurnost možda koju osjećamo u sebi, jest nešto što na neki način prožima gotovo sva naša iskustva. Bivajući pritom uronjeni, dakle, u sva ta zbivanja i u situacije kako sam ih ja sada opisao, ne možemo ih naprosto sagledati. Ne možemo ih sagledati u pravom svjetlu. I ne možemo u tom smislu niti znati koji bi možda bio onaj pravi smjer kojega u pojedinom trenutku trebamo preuzeti. Ili, drugim riječima, poradi te nekakve zbunjenosti ili ponekad se to naziva pomučenošću, često ne znamo zapravo kako odgovoriti na neke situacije, kako se postaviti prema nekim situacijama. I to se naravno odnosi na ono što se zbiva na tom unutarnjem planu, gdje smo mi sami sa sobom i
i sa svojim dilemama i ne znamo kako ih riješiti, ali se isto tako zbiva i na vanjskom planu. Zbiva se u našim porodicama u kojima živimo, obiteljima, zbiva se u našim partnerskim odnosima, zbiva se na našem radnom mjestu, zbiva se u društvu u cjelini. I sada neki ljudi se zapravo nikada ne pitaju previše. Naprosto uzimaju život kao takav i nose se s njim najbolje kako umiju i ne postavljaju sebi pitanje da li to može biti drugačije. Da li to baš mora biti tako kako jeste. I veliki broj ljudi zapravo na takav način živi. Naravno, postoji čitav zbir, kako da kažem, ili mnoštvo stvari kojima se ljudi utječu. Ili stvari u kojima traže utočišta, ne bi li svoj život učinili lakšim, smislenijim, boljim i tako dalje. Ali opet pitanje je da li su ta utočišta prava utočišta, da li ona nude prava rješenja za sve te životne situacije u kojima se mi nalazi. Jedno od možda najprisutnijih utočišta u ovom našem suvremenom svijetu je konzumerizam. Dakle, ono što nazivamo konzumerizmom, to je ta silna glad i potreba za kupovanje, recimo to tako. Za uvijek novim stvarima koje će nas učiniti sretnima ili zadovoljnijima. I mnogi se stresa rješavaju kroz shopping, ako naravno imaju uopće novaca da bi mogli ići u shopping. Jel? I posve je jasno da to nije naravno pravi način da razriješimo te svoje unutarnje sukobe, da se oslobodimo stresa i da razriješimo te neke dileme životne koje imamo. A nije iz prostog razloga što u budizmu se kaže da je to poput pijenja slane vode kada ste željni. Željni ste i čini vam se da to što je pred vama jest voda koja će vam utažiti žeđ, ali ona je slana, no unatoč tome što je slana mi je pijemo. I što je više pijemo, to smo sve željni i željni. Evo, ovo je samo jedan primjer jednog krivog utočišta koje ne može zadovoljiti te neke naše unutarnje, duboke unutarnje potrebe koje se često nazivaju duhovnim potrebama. Da, međutim, postoji jedan broj ljudi koji posjeduje, recimo, jednu vrstu senzibiliteta, dakle sposobnosti da prepozna kako neka od tih utočišta naprosto nisu stvarna utočišta, nisu nešto što može razriješiti tu našu unutarnju situaciju i pomoći nam da ostvarimo te ljudske potencijale, te potencijale koje svatko od nas u sebi ima. Ja sam sad ovdje podijelio ljude na one sa tom vrstom senzibiliteta i one koji ga nemaju, međutim, to nije zapravo prava istina. Svi ljudi zapravo imaju u sebi taj senzibilitet. Samo što je kod nekih on izraženiji, a kod nekih je manje izražen. Nekim ljudima treba puno vremena ili kroz puno toga trebaju proći da bi naprosto osvijestili neke činjenice o svom životu, a nekim ljudima treba manje. To možemo promatrati i kao nekakav evolucijski proces kroz koji svi na neki način prolazimo. I sada čovjek se pita kako nam budizam tu može pomoći, još preciznije Chan, obzirom da mi ovdje u centru slijedimo jednu od budističkih tradicija koja se naziva Chan tradicija. Chan je zapravo Zen, ono što u Japanu nazivaju Zen budizmom, je tradicija koja je u Japan stigla iz Kine, koja se naziva Chan. Dakle, Zen je samo japanski prijevod kineske riječi ča i u tom smislu govorimo zapravo o istoj tradiciji koja naravno ima neka svoja obilježja koja japanski zen čine ponešto drugačijim od kineskog čana, ali u svojoj biti se radi o istoj tradiciji. Da, kako nam budizam može pomoći prije svega, obzirom da je čan, rekao sam, jedna od budističkih tradicija. Ta neka općenita načela budizma se odnose i na samu Chan tradiciju. Pa se onda možemo upitati na koji način nam budizam može pomoći.
Prije svega ono što treba znati da budizam nije religija u onom svom uobičajenom ili možda bolje rečeno najčešćem značenju. Značenje koje se pripisuje religiji najčešće. Dakle, budizam se ne temelji na vjerovanju u Boga ili na vjerovanju u božanstva. Ne temelji se na određenim dogmama, ne temelji se na traganju za pomoć izvan sebe. Mogli bi to tako jednostavno reći. Ono na čemu se budizam temelji nasuprot svemu ovome jest na korištenju zdravog razuma, a onda naravno i mudrosti. Dakle, umjesto naglaska na vjeri, što je inače karakteristika religija, budizam se temelji na znanju, temelji se na mudrosti, na razumijevanju. U tom smislu je naravno i pristup ljudskoj situaciji u budizmu bitno drugačiji od onoga koji u drugim religijama, naročito teističkim religijama, postoji. Drugim riječima, budizam nam ne nudi nekakva gotova i jednostavna rješenja u koje naprosto treba vjerovati i oslanjati se pritom na nešto što vjerujemo da postoji izvan nas, a što će nam u životu ili kroz život pomoći. Budizam nas upućuje da se okrenemo samima sebi i da se onako duboko zagledamo zapravo u svoj život, način na koji ga živimo i da kroz takvo jedno duboko promatranje ili kontemplaciju vlastitog života u stvari uvidimo, prepoznamo, razumijemo zašto naš život izgleda onako kako izgleda. I naravno, kada ustanovimo tu vezu između uzroka i posljedica u vlastitom životu, onda postaje zapravo i jasno što nam je činiti da bi taj isti život, to jest kvalitetu tog istog života, promijenili. Evo, ovo je recimo jedna vrlo općenita, nekoliko u stvari općenitih obilježja koja opisuju budizam kao različit od drugih religija. No naravno, kada govorimo o budizmu, onda treba znati da se radi zapravo o silnom, kompleksnom, složenom fenomenu unutar kojeg postoji jako puno različitih pristupa. Ti pristupi se njeguju kroz različite škole ili kroz linije putem kojih se učenje prenosi. Ono što je, međutim, za sve te škole, za sve te pristupe ili za sve te linije, ako hoćete, karakteristično, je to da nas one, ako ih slijedimo, upražnjavamo, vode iz tog jednog stanja zbunjenosti, nesigurnosti i općenito nekakve pomučenosti životne u jedno stanje u kojem se, krivo je to nazvati stanjem, ali recimo tako, u kojem se ti naši inače skriveni potencijali počinju ostvarivati i u kojem, dakle, mi počinjemo živjeti jednim slobodnim načinom života koji je naravno takve prirode da se ispoljava na svim razinama naših bića. I u osnovi budizam predstavlja taj unutarnji put preobrazbe. Preobrazbe iz tog stanja prepunog suprotnosti, napetosti, sukoba, pomučenosti u jedno stanje jasnoće i unutarnjeg mira, unutarnje stabilnosti. I u konačnici mudrosti koju kroz taj proces unutarnjeg preobražaja možemo ostvariti. E sada, Chan kao jedna od budističkih škola se naravno po svom pristupu, po svojoj filozofiji ili učenju, pa i praksama kojima se koristi, razlikuje od drugih budističkih
škola. Koja bi bila obilježja čana u tom smislu? Sad smo onako općenito govorili o nekim od obilježja budizma, a kada govorimo o čanu, onda govorimo o jednoj od najutjecajnijih budističkih škola na Dalekom istoku. O dakle, školi koja je u svojim počecima u Kini brojala svega nekolicinu praktičara koji su prakticirali na osamljenim mjestima po planinama, da bi se kasnije škola proširila do te mjere da postane, evo, pošto sam rekao, jedna od najutjecajnijih škola u Kini, ali onda i dalje na cijelom Dalekom istoku i u Koreji, i u Japanu, i u Vijetnamu. Dakle, to je škola koja je duboko obilježila kulture svih zemalja. I često nismo niti svjesni da kada se divimo japanskom minimalizmu i toj profinjenoj estetici, nismo ni svjesni koliki je zapravo utjecaj čana i zena, dakle, uopćenito u japanskoj umjetnosti, jel? U svim vidovima japanske umjetnosti, ali onda i u svim vidovima života u Japanu također. Mnogi se ljudi silno začude kada dođu u Japan i kada vide da se ljudi ne guraju u vlakove, niti u tramve, autobuse, ne znam, i sredstva javnog prijevoza, nego da naprosto prvo čekaju da svi koji su unutra izađu, koji trebaju izaći, a onda fino jedan po jedan ulaze. Nema, dakle, te frustracije, ja bih rekao, osobne, niti te neke sebičnosti, tog nekog egocentrizma kojega inače možemo vidjeti svuda oko nas. Ta kultura ophođenja koju možete tamo sresti nije nekako nacionalno obilježje Japanaca kao takvih, nego je to zapravo posljedica kultiviranja, to je posljedica njegovanja uma, slijedeći načela budizma, slijedeći načela naročito zen budizma. I kada vidite kako cijela nacija može biti na takav jedan način odnjegovana, a to se najbolje pokazuje u nekim kriznim situacijama, jel? Lako je biti fin i pristojan i kulturan kad je sve u redu, kada ne kasnite nigdje, jel? Kad trebate ući u tramvaj. Ali nije to lako učiniti kada ste pod nekakvim pritiskom, kada ste u nekakvoj kriznoj situaciji. A evo, nažalost, ne tako davno smo imali u Japanu tu nesreću koja im se dogodila sa tom atomskom centralom. I tu se baš u jednom nevjerojatnoj kriznoj situaciji moglo vidjeti kako se taj narod zapravo ophodi i ponaša i što čini. To ne može da ne izazove neko divljenje u nama. Međutim, kažem opet, to nije posljedica nacionalnih obilježja. To jesu istina postala nacionalna obilježja, ali nije to nešto što je nacionalna datost, da tako kažem. Radi se o kvalitetama, radi se o vrlinama koje su odnjegovane, a odnjegovane su praksom. Praksa je te ljude učinila takvim, a ne naprosto, eto, bivanje Japancima. Da se vratim onda čanu. Čan je, eto, škola koja možda među svim budističkim školama najveći naglasak upravo stavlja na meditacijskoj praksi. Meditacijska praksa nije ništa drugo doli njegovanje uma. A njegovanje uma, s druge strane, jest praksa kroz koju prvo nastojimo svoj um učiniti mirnim, stabilnim, staloženim, da bi onda mogli jasno sagledati svoj život u pravom svijetu. Ne bi li tako mogli razumjeti te odnose koji unutar naših života vladaju, te zakonitosti koje unutar tih života, naših života vladaju. I onda, naravno, u samom tom procesu razumijevanja ili u tom procesu u kojem razumijevanje izniče na jedan posve prirodan i spontan način se događa i taj unutarnji preobražaj. Dakle, s jedne strane je budistička praksa općenito, pa onda i praksa u čanu
onako vrlo naglašen individualni put, put individualnog preobražaja. Ali s druge strane, taj preobražaj se, kao što smo, evo, mogli iz ovog primjera vidjeti, reflektira na društva u cjelini. I kroz tu našu individualnu, pojedinačnu praksu mi u stvari mijenjamo svoju okolinu, mijenjamo društvo u kojem živimo. I sasvim sigurno budizam zagovara upravo tu praksu koja, ili taj preobražaj koji ide od pojedinca ka društvu, ili koji ide od dolje prema gore, da to tako kažem. Jel? Mi smo isto tako svjedoci nekakvih društvenih promjena koje su se temeljile na jednom drugačijem konceptu. A to je da društvo treba mijenjati od dozgo prema dolje. Lako je, dakle, smisliti nekakav idealan društveni model kojega ćemo onda pokušati primijeniti u praksi, u životu. Ali ono s čime se pritom susrećemo jest zapravo ta činjenica da dok ljudi nisu promijenjeni iznutra, nikakav sustav koji je, nikakav model koji je nametnut odozgo ne može doista donijeti očekivane rezultate. No, međutim, ne bi trebalo budizam opet shvatiti isključivo kao paničan, jel'i, kao isključivo individualni duhovni put, put unutarnjeg preobražaja. Zato što imamo primjera iz budističke povijesti koji nam govore o tome da, dakle, da se unutar budizma nastojalo pristupiti s obje ove strane i rješavati ljudske probleme ili kvalitetu ljudskog života, društvo općenito, i krećući se od pojedinca ka društvu i od društva ka pojedincu. No, naravno, primarna ideja ili način na koji se ta kvalitativna promjena u budizmu shvaća jest upravo ova koju sam naveo malo čas. Dakle, kroz vlastitu praksu, kroz njegovanje vlastitog uma, mi zapravo, mijenjajući kvalitetu vlastitog života, pozitivno utječemo i na promjenu kvalitete života ljudi koji žive oko nas. Ono što također često u društvu srećemo, to su pojedine aktivističke grupe koje imaju uzvišene ideale ili ciljeve ka kojima teže. Nastoje utjecati na društvo, nastoje mijenjati društvo. Međutim, u tom procesu često zataje upravo stoga što pripadnici tih aktivističkih grupa sami nemaju nekakvu praksu i ne njeguju, dakle, vlastite umove. Pa onda često, boreći se protiv nasilja ili raznoraznih oblika nasilja, i sami znaju postati nasilni u tom procesu. Što upravo pokazuje zapravo odsustvo te osobne, individualne duhovne prakse unutarnjeg preobražaja. Dakle, naravno, treba se boriti za promjene u društvu i dobro je priključiti se, ne znam, raznoraznim takvim grupama koja se bore, ne znam, da krenemo od prava životinja pa nadalje, ali to samo po sebi nije dostatno. Treba zapravo, sam taj aktivizam bi se trebao temeljiti na tom osobnom duhovnom preobražaju, na toj nekakvoj osobnoj praksi koja bi vodila tom unutarnjem preobražaju. Da, Chan se, naravno, pritom koristi sa čitavim nizom metoda, jel, kada govorimo o njegovanju uma, kada govorimo o praksi, kada govorimo o unutarnjem preobražaju, onda zapravo govorimo o čitavom jednom spektru različitih metoda kojima se Chan služi, ne bi li se taj preobražaj dogodio
što prije. I ne bi li to doista bio veliki unutarnji preokret, kako se to još naziva. Preokret ili preobražaj iz neznanja u mudrost, iz sebičnosti u blagonaklonost i otvorenost prema drugima, iz dakle, nekakve brige samo za sebe u brigu za druge. Tu se zapravo vidi ta veza između individualne prakse, individualnog duhovnog razvoja i razvoja društva u cijelini. Inače, ja sam na početku rekao da je Chan vrlo jednostavna škola, ili bolje rečeno škola koja zagovara jednostavnost kao jedno od svojih temeljnih načela. No, međutim, trebamo biti oprezni kada govorimo o toj jednostavnosti. Ta jednostavnost ne znači jednostavnost u onom smislu u kojem mi to najčešće shvaćamo. Učiniti sebe jednostavnim, učiniti svoj život jednostavnim, ne znači učiniti sebe tupim. I ne znači ne razumjeti kompleksnost života. Jednostavnost o kojoj se u Chanu govori je moguće ostvariti upravo kroz razumijevanje kompleksnosti. Kada kompleksnost življenja i života razumijemo, onda zapravo se možemo doista vratiti jednostavnosti. To jest živjeti jednostavnim načinom života. No, s druge strane, jednostavnost nije samo načelo, jednostavnost je istovremeno i praksa koja nam pomaže da razumijemo kompleksnost. Ta ideja jednostavnosti se zapravo temelji na činjenici da život u svojoj biti jest jednostavan. Mi smo ti koji smo kompleksni. Naši umovi su ti koji su kompleksni. Poradi vlastite kompleksnosti mi i život vidimo kao kompleksan. I u srazu jednog sa drugim, naravno da ono što taj sraz proizvodi, to jesu te životne turbulencije koje mi osjećamo, taj nekakav veliki nemir, nesigurnost, neizvjesnost i sve ostalo. Ima jako puno priča o Chanu koje onako jasno iskazuju ovo načelo. Jer često kada govorimo o budističkoj stazi, onda imamo na umu vrlo kompleksne filozofske koncepte s jedne strane i zamršene meditacijske prakse i metode s druge strane. I onda nam se nekako čini da je to još jedna kompleksnost u koju bi se trebalo upustiti pored života samog koji nam se čini kompleksan i konfuzan. No, međutim, jedna od vrlo jednostavnih priča je ona o jednom velikom kineskom učitelju Chana koji se zvao Chao Chou i kojeg je jednom prilikom jednom redovniku pitao što je to prosvjetljenje ili probuđenje u Chanu, a on je na to pitanje odgovorio protupitanjem. Pitao ga je da li je pojeo svoj obrok, da li je ručao. I kad je ovaj odgovorio potvrdno da jest, onda mu je rekao idi operi svoju zdjelu. Ili kada su učitelja koji se zvao Hui Hai pitali što je to Chan, onda on rekao kada si gladan jedeš, a kada si umoran spavaš. Dakle, učenje, praksa Chana se čini iz perspektive ova dva primjera, čini se silno, silno jednostavno. I zapravo, život jest jednostavan. No, međutim, da li ga mi vidimo takvim? Ne vidimo ga takvim. Dok jedemo, razmišljamo o tisuću drugih stvari. Kada smo umorni, i dalje radimo ono što nas čini još umornijima. Dakle, nikada ili rijetko kada, bolje rečeno, smo u stanju unutarnje usklađenosti sa onim što u datom trenutku činimo. Dakle, najčešće, a to možete jako jednostavno primijetiti u vlastitom iskustvu, jest da kada radite nešto, kada obavljate nešto, da ste onda često mentalno odsutni. Dakle, radimo jednu stvar, a razmišljamo o drugim stvarima.
ili, kako se to u čanu kaže, ne držimo tijelo i um zajedno. A kada god naš um i naše tijelo nisu zajedno, onda je situacija konfuzna. Onda postoji zbrka određena u glavi. Zato što, naprosto, um je posuda. Ili razmišljamo o prošlosti, ili razmišljamo o budućnosti. A ono čime se u tom konkretnom trenutku, u određenom trenutku bavimo, tome pristupamo samo sa dijelićem svoje svijesti. Činjenica je da kada učimo nešto novo, kada se susrećemo sa nekim novim situacijama, da onda znamo biti jako prisutni. No onog časa kad smo to nešto što obavljamo apsolvirali na neki način, kad smo naučili kako to činiti, tog trena naš um se odvaja od onog što činimo i pretežito boravi bilo u prošlosti, bilo u budućnosti. Drugim riječima, obavljate neki posao, ali brinete o rezultatima, a ne o procesu, ne o onome što tog časa baš radi. I ta podvojenost unutarnja jest ono što dovodi do zbunjenosti i jest ono što čini naš um pomučenim. Također je to ono poradi čega mi zapravo teško prepoznajemo vezu između uzroka i posljedice u našim aktivnostima i u onome što doživljavamo općenito u našem iskustvu. Dakle, praksa u čanu jest praksa u kojoj se mi zapravo vraćamo se toj nekoj jednostavnosti, a vraćamo je se tako da nastojimo boraviti u ovom sadašnjem trenutku, nastojimo biti svjesni. Ako se sjećate, na početku smo rekli da se budizam temelji na razumijevanju, ne na vjeri, nego na razumijevanju. Razumijevanje našeg iskustva, razumijevanje toga zašto je to iskustvo tako kako je. A razumijevanje nije moguće steći ukoliko nismo prisutni, ukoliko nema svjesnosti. Svjesnost je preduvjet iznicanju razumijevanja, pa onda i mudrosti. Dakle, moramo biti svjesni svojih unutarnjih procesa, mentalnih procesa, svjesni svoga tijela, svjesni svoje okoline, svjesni onoga što se u ovom trenutku događa. A mi to, nažalost, najčešće nismo. Ono što također treba znati je da u tom sadašnjem trenutku se naš život događa. To je jedini trenutak u kojem se naš život događa. A kad god smo u mislima u prošlosti, onda zapravo nam taj život promiče. Isto tako kad god smo mislima u budućnosti, opet nam taj život promiče. Tako da ta jednostavnost koja se uspostavlja gotovo samom činjenicom življenja u sadašnjem trenutku, jest istovremeno put ka razumijevanju sebe, put ka razumijevanju vlastitog iskustva i put ka toj unutarnjoj preobrazbi, tom unutarnjem preobražaju. Iz kompleksnog u jednostavno, iz znanja u jasnoću, u mudrost. Međutim, ta transformacija se ne odvija samo na toj razini, već i na onoj emocionalnoj, ne samo na toj nekakvoj konceptualnoj, intelektualnoj, nego i na duhovnoj, naravno, ali i na emocionalnoj, u smislu da to pomučeno, zbunjeno stanje uma i ta nekakva neusklađenost sa sobom i sa okolinom potiče negativne emocije u nama. Potiče mržnju, potiče zavist, zlobu, ljubomoru, sve negativne emocije, da ih sada ne nabrajam. A naravno da obitavanje u tim negativnim emocijama jest ono što naš život, upravo je to ono što naš život čini teški. Ako ste pretežito u nekom stanju unutarnje iziritiranosti, frustracije, ljutnje ili suprotno tome tuge, povlačite se u sebe, deprimirani ste. To su ta negativna emocionalna stanja i ta nekakva negativna unutarnja previranja koja naprosto
daju ton našem životu. Ona bojaju naš život. I tako on postaje siv, mračan, crn. I naravno, iz te perspektive, život se čini takvi. Ljudi koji su depresivni, nisu depresivni zato što imaju neki poseban unutarnji razlog da budu depresivni. Oni su depresivni zato što vide svijet kao taman i mračan. Ne vide u tom svijetu nikakvu perspektivu. Ali pritom nemaju sposobnost da vide da je ta besperspektivnost sastavni dio promatrača. Onoga tko promatra. Obilježi onoga tko promatra, a ne obilježi, stvarno obilježi svijeta u kojem jesmo. I zato je potrebno njegovanje uma, zato je potrebno svoj um učiniti jednostavnim, zato je potrebno vratiti se u ovom sadašnjem trenutku i živjeti u skladu sa sobom i sa okolinom i sa drugima, naravno. I na takav način naprosto promijeniti iznutra kvalitetu svoga života, učiniti svoj život skladnijim, mudrijim, sretnijim, radosnijim. Zato što to da li će naš život izgledati ovako ili će izgledati onako, ovisi o stanju u kojem je naš um. A ako mi ne vladamo vlastitim umom, a ne vladamo vlastitim umom, ako ne njegujemo vlastiti um, onda smo zapravo prepušteni na milost i nemilost okolnostima koje ćemo tumačiti kao pozitivne i negativne. No, međutim, shvaćati ćemo ih kao nekakve datosti, kao nešto što je to nema veze s nama, kao da su naše reakcije na život u prirodi samog života, a ne u načinu na koji mi na njega odgovaramo. Ako ovako razumijete vlastitu situaciju životnu, onda se tu stvara ogroman prostor. Onda se tu stvara ogroman prostor za promjenu. Stvara se ogroman prostor za naprosto jedno drugačije sagledavanje i sebe i svijeta i drugih. Stvara se jedan prostor za duhovni rast, ako tako mogu reći, kojega inače vrlo, vrlo teško stvoriti, vidjeti prije svega, ukoliko nemamo kontrolu nad vlastitim umom i ukoliko u potpunosti vjerujemo svemu onome što nam naš um govori. Za um općenito se kaže da je najbolji od svih slikara. On ovu našu stvarnost zna tako lijepo prikazati i na mračan način, i na svijetao način, na ovakav i na onakav. I kako god da ju on prikazuje, mi smo toliko uronjeni u tu sliku i toliko smo fascinirani tom slikom, bilo pozitivno, bilo negativno, da nam se ona čini stvarnošću samom. A ona nije stvarnost sama. Ona je naprosto način ili slika koju nam naš um, pored čitavog niza uzroka i uvjeta u nekom određenom razdoblju života ili u nekom trenutku, predstavlja. Još bi mogli čan opisati kao praksu u kojoj se u stvari, eto, posvećujući se baš tom svakom trenutku, ili kako se to kaže, sadašnjem trenutku, mi se zapravo posvećujemo procesu, a ne stvaramo taj unutarnji jaz koji se obično u nama stvara kada smo usmjereni na ciljeve. Dakle, nezadovoljni sa stanjem kako jest, a promjenu očekujemo negdje u dalekoj ili bližoj budućnosti. Dakle, umjesto da stvaramo takav nekakav jaz u sebi, mi se posvećujemo sadašnjem trenutku. I kad se posvetite sadašnjem trenutku, to jest kad jeste u sadašnjem trenutku, onda naprosto vidite da je taj trenutak slobodan. Taj trenutak je slobodan od svega onoga što naš pomučeni um stvara. Zato što je to izlazak iz te povučenosti. Bivanje u sadašnjem trenutku uvijek predstavlja u stvari izlaženje iz tog stanja povučenosti u jedno stanje sabranosti, jedno stanje jasnoće i jedno stanje mirnoće. A to su sve preduvjeti za taj duboki unutarnji preobražaj.
Ta praksa se naravno ne odnosi samo na sjedanje u meditaciji, niti na ono što u čanu nazivamo formalnom praksom, nego se odnosi zapravo na sve aspekte našeg života. Odnosi se naročito na druge ljude, na komunikaciju s drugim ljudima, na odnos koji uspostavljamo s drugim ljudima. Što je naš um prisutniji, to je otvoreniji. Što je otvoreniji, to je svjesniji ne samo nas i naših potreba, nego svjesniji drugih i potreba koje drugi imaju. Prisutan um je um koji može čuti, um koji sluša, a ne samo um koji neprestano vodi nekakav unutarnji monolog. Dakle, to je um koji može čuti druge. Upravo to, ta sposobnost da na takav način komuniciramo sa svijetom oko sebe, otvara tu neku novu perspektivu, drugačiji način sagledavanja. Obične stvari prestaju biti obične i postaju zapravo silno zanimljive jer su jedinstvene, jer su neponovljive, jer su sastavni dio ovog sadašnjeg trenutka. I ako išta u čanu možemo nazvati svetim, onda je to upravo taj sadašnji trenutak. Ili bolje rečeno, što god da čini taj sadašnji trenutak. Dobro. Evo, ja bih se zaustavio sad ovdje. Imate pitanja kad? Kažete od. Zapravo mi je za um ono što ste rekli da nove stvari iziskuju prisutnost. Pa mi je palo na pamet, možda čineći svjesno nove stvari, možemo se potaknuti da budemo prisutni, a prisutnost je nešto što je, kako ja shvaćam, dobra stvar. E sad, ili s druge strane opet čineći rutinizirane neke stvari, svakodnevno, ajmo to tako reći, možemo vježbati prisutnost. E sad, koji je naš balans između ta dva pristupa? Pa bilo bi pogrešno stalno pokušavati činiti nešto novo, da bi to što činimo doživljavali kao novo. Zato što ono što nazivaš rutinom nije svojstvo tog nečeg što činiš, pa onda ponavljaš neprestano, pa zato to nazivaš rutinom. Ono što čini rutinu jest odnos koji um uspostavlja prema onome što čini. Koliko god se nama često u životu čini da neke stvari ponavljamo, i da su iste kao ja opet svako jutro krevet napraviti ili ne znam, svaki dan kuhati ili prati ili pospremati ili ići na posao. Ali to je zapravo zabluda, zato što svaka od tih stvari je svaki put nanovo kad se pojavljuje nova i nije ista. Niti smo mi isti, niti je prostor koji pospremamo isti, niti je prašina ista, ništa nije isto. Sve je zapravo drugačije. Ne? Poanta je u tome da počnemo vidjeti ili gledati na sve oko sebe na takav način. I onda su nam i ljudi kada ih susrećemo, nisu više oni stari. Stari su zato što ih niti ne vidimo više. Stari su zato što ih gledamo kroz neka iskustva koja u njima imamo, a ne kao žive ljude koji se u datom trenutku pojavljuju i koji su možda u tom času posve drugačiji od onoga kako smo ih mi jednom doživjeli i zamrznuli taj doživljaj. Ali dobro je pitanje. Pitanje je dobro zato što je važno u stvari osvijetliti tu činjenicu da se u našim životima sve neprestano mijenja. Mi toga nismo najčešće svjesni. Postoji ta tendencija da fiksiramo stvari. Kako unutar nas samih, dakle, kako sebe, jel, u tom nekom karakternom smislu, aha, mi smo takvi i takvi, jel. Tako i druge ljude oko sebe, ali i stvari, sve vidimo kao fiksno, nažalost. Zato što taj doživljaj vlastite fiksnosti projiciramo na sve oko nas. A ovo je naprosto, ova praksa je u stvari buđenje iz tog jednog reaktivnog načina ponašanja, iz tog jednog unaprijed definiranog načina ponašanja u jedno ponašanje koje je
koje zapravo nije ponašanje, zato što ne reagiramo na situacije, nego djelujemo u situacijama. Dakle, umjesto da smo reaktivni, mi smo kreativni. I to već po sebi znači ogromno, ogromno. Dobro. Vruće je malo, jel? Okay. Još samo jednu stvar da kažem, a to je da evo još je malo toga ostalo na našem programu, nije samo ovo javno predavanje zadnje u ovoj školskoj godini. Uskoro će centar i prestati sa radom, no međutim, osobna praksa se nastavlja, ali ne samo osobna praksa, nego i grupna praksa se nastavlja. A kad to kažem, onda mislim na naš tradicionalni ljetni seminar, koji će ovog ljeta biti u Jelsi, na Hvaru, tjedan dana od 15.8. do, čini mi se, 22. tako nešto. A seminar će biti posvećen Čan meditaciji, ali isto tako Zen jogi. Vježbat ćemo, sjedit ćemo u meditaciji, družit ćemo se zajedno. I ako ne znate kuda ćete, dođite na naš set. Vraćamo se zapravo na more nakon nekoliko godina. Znači, 25 godina smo taj seminar u Orebiću održavali. A onda smo iz čitavog niza razloga to morali prekinuti, pa smo bili u Fužinama nekoliko godina i sad se opet ukazala prilika da se vratimo na more, na veliku radost mnogih. Pa evo, ako vas zanima kako to izgleda biti i prakticirati na seminaru, dođite.